od 18 sati. Como politikus prije svega. Središnja informativna emisija. We really have to set our priorities and know what matters for us. Idemo dalje, kako se to kaže. Najbrže i najnovije informacije. Nema vremena za bilo kakve floskule. Prvi na mjestu događaja. Ovo će biti tsunami dobrih namjera. Gospodin, laže. Pa žao mi zbog toga. Evo, to je sve što mogu reći. Uvijek u centru zbivanja. Ja ministru vjerujem i nadam se da mu neću morat dugo vjerovat. Ljut nisam, ali razočaran jesam. Kada vlast broji, kad policija broji, narod i građani će uvijek, kulturno ću reći, loše proći. Soundset danas od 18 sati. Zbog afere Hipokrat pod istragom 350 liječnika. Kosor odbacila Sanaderove optužbe. Na slovenskim predsjedničkim izborima rekordno nizak broj birača. HDZ o porezu na imovinu, samo će se još više produbiti kriza. Soundset danas. Znate da su uhićena dvojica policajaca koji su odali 4 velike operativne akcije. Jedna od tih je i ova. Ova je najmanja, tako da i to znate. Najmanja. Govori je tako glavni državni odvjetnik Bajić u Saboru nakon uhićenja za korupciju na Medicinskom fakultetu, kad, evo, prošlo je manje od mjesec dana i DORH i USKOK obračunavaju se s korupcijom u bijelim kutama. Privedeno je 27 djelatnika farmaceutske tvrtke Farmal i 49 liječnika te jedna ljekarnica, a pod sumnjom je još 350 liječnika opće prakse. Akciju Hipokrat komentirao je ministar zdravlja Rajko Ostojić. Stoga je i paradoksalno da je akcija nazvana Hipokrat upravo iz razloga jer je i liječnici morali poštovati visoke etičke moralne kriterije i donositi svoj sud neovisno o bilo kakvim privatnim financijskim interesima. U ovom slučaju o farmaceutskoj industriji. USKOK će liječničku ekipu morati privoditi u etapama na razgovore i ostala saslušanja, a kako se ne bi urušio sustav, kaže Ostojić. Privedeni su svi oni koji su bili upleteni sa strane farmaceutske industrije i sada će se naravno sukcesivno, ne ugrožavajući zdravstveni sustav, ići akcije prema liječnicima, svima onima koji su ušli u to zlo korupcije. Percepcija korupcije prema bijelim kutama sad će još samo porasti, stoga bi trebalo odvojiti žito od kukolja. Od kukolja jasan je čelnik liječničke komore Hrvoje Minigo. Naravno da treba ostaviti pravosuđu da obavi svoj posao kako spada i da se imenom i prezimenom zna koji su to ljudi i da ih se adekvatno kazni, da se ne govori da smo svi korumpirani, nek su neki korumpirani. A ono što komora može učiniti po pitanju stegovnih mjera... Kad bude donesena pravomoćna presuda, onda bi sud trebao nas o tome izvijestiti i mi onda pokrećemo postupak disciplinski zbog nedostojnosti i onda određujemo adekvatne kazne sukladno našem pravilniku. Iz HZZO-a priopćeno je kako podržavaju akciju, te naglašavaju da će na svaki mogući način osigurati dostupnost i kontinuitet zdravstvene zaštite osiguranim osobama. I vratimo se bijelim kutama, koje su navodno primale mito u vrijednosti 10% od prodanih lijekova Farmala. Pretraženi su im domovi, sjedište tvrtke u Ludbregu, te od 15.30 pristižu u USKOK na ispitivanje. Nakon ispitivanja tužiteljstvo će odlučiti hoće li zatražiti istražni zatvor. Soundset danas. Ivo Sanadi. Suđenje Ivi Sanaderu za aferu Hipo i ratno profiterstvo ulazi u završnu fazu, a bivši premijer je odbacio optužbe tvrdeći da nije kriv i plasirajući teške optužbe na račun njegove nasljednice na čelu države. Riječ je dakle ovdje apsolutno i isključivo o naloženom kaznenom progonu političkim nalogom od strane moje nasljednice na dužnosti premijera Jadranke Kosor, koja je glavnom državnom odvjetništvu, a znamo i datum, 4. siječnja 2010. naredila kazneni progon i konstantno u daljem tijeku vremena s njim na tome progonu surađivala, šaljući mu pojedine ljude da svjedoče, nutkala ih da svjedoče i tako dalje.
Iako su se njegovi odvjetnici nadali da će se saslušati Marika Tomljanovićki Prijanovski, koji su naknadno predložili, do toga nije došlo. Ona naime tvrdi da je bivši šef Hypo Leasinga za Hrvatsku, Drago Vidaković, na sudu lagao, i to na nagovor Mladena Bajića. No sudac Ivan Turudić odbio i njeno ispitivanje, rekavši kako se radi o nevažnom dokaznom prijedlogu. Sutra će pak Sanader iznositi obranu za optužbe da je primio 10 milijuna eura mita kako bi mađarskom MOL-u prepustio upravljačka prava u INA-i. Na optužbe izrečene iz usta bivšeg premijera, koji je bivši po mnogim točkama, reagirala je također bivša premijerka Jadranka Kosor. Ja sam iznimno ponosna što u vrijeme dok sam bila predsjednica Vlade Republike Hrvatske nije bilo bilo kakvih političkih pritisaka na hrvatsko pravosuđe, pa naravno tako niti na državno odvjetništvo, niti na USKOK. Dakle, osobno nisam niti tražila da se bilo koga progoni, ali isto tako nisam tražila i ne bi mi palo na pamet da tražim bilo, da se bilo koga ne progoni. Soundset danas. Nabujala rijeka, nek ponese me. Zbog obilnih kiša u Austriji i Sloveniji opet problemi s poplavama. Kako u tim zemljama, tako i u Hrvatskoj. Oni koji su pretrpjeli prošlotjedno izljevanje Drave iz korita u Varaždinskoj županiji mogli bi opet biti na udaru. Bude li protok na ulasku u Hrvatsku više od 1400 kubnih metara u sekundi, ponovno će doći do izljevanja u mjestu Lovrićan otoku, ističe Ladislav Grđan iz Varaždinskog centra za obranu od poplava. Naime, na toj lijevoj strani Drave nema nasipa. Što se tiče nizvodnih dijelova, tamo gdje je došlo do proboja nasipa, taj je ovoga proboj saniran. Tu ne bi trebalo više očekivati problema, ako opet ne bude nekakav ekstreman protok se pojavio. Hrvatske vode intenzivno prate vodostaje Save, Drave i Krke koji stižu prema našoj granici. Ravnatelj Državne uprave za zaštitu i spašavanje Jadran Perinić ističe kako nema mjesta panici. Imamo više padalina, bilo je prije nekoliko dana topljenje snijega u Austriji, znači to je povećalo vodotoke, međutim količine koje se sad nalaze u Dravi i Savi su nešto što mi možemo. Ova dva puknuća koja smo imali u Varaždinskoj županiji i jedan u Međimurskoj županiji, ta one su sanirana, zapravo riješena, tako da će se taj vodotok, taj vode koje sad očekujem zbog ovih obilnih padalina, trpjeti. Noća su porasli vodostaje istarskih rijeka Mirne, Dragonje, Raše i Boljunčice, za koje je proglašeno pripremno stanje obrane od poplava. Vodostaje u Istri su ipak još u granicama normale, te za sada daljnje mjere obrane od poplava nisu proglašene, kaže nam Vitomir Skandul iz Hrvatskih voda u Puli. U slučaju povećanja vodostaja proglašavat će se daljnje mjere obrane od poplava. I dok bi Istra mogla imati problema s bujičnim vodama, Venecija već pliva. 3/4 je pod vodom, vodostaj je dosegnuo 149 cm i dok domicilno stanovništvo muku muči s vodom, turisti uvjetno rečeno plivaju na Trgu Svetog Marka, te su u kupaćim kostimima pili kavu. Dodajmo kako se loše i kišno vrijeme u Italiji nastavlja, a u Toskani je najavljena evakuacija 200 ljudi. Soundset danas. Drugi krug slovenskih predsjedničkih izbora ušli su trenutni predsjednik Danilo Turk i bivši premijer Borut Pahor. S obzirom na to da je Pahor osvojio gotovo 40, a Turk oko 36% glasova, prednost se daje bivšem slovenskom premijeru. Očekuje se da će mu pripasti još više glasova desno orijentiranih birača, rekla je za Soundset Petra Sovdat iz slovenskog Financea. Što se nastavka kampanje tiče? Jučer je se već pričalo o tome da će biti malo pojačana, da će biti svi sad krenuti na Pahora, to znači iz tabora predsjednika Turka, ali ja mislim da ako će to napraviti, pogrešit će, jer slovenski birači uvijek idu na stranu žrtve. Što se razlike u broju glasova tiče, Sovdat kaže kako su iznenađenju najviše doprinijela istraživanja javnog mnijenja koja su Turku davala prednost od čak 12%. Promašaju predizbornih prognoza smatraju neki slovenski mediji doprinio je rekordno nizak odaziv birača. Glasovalo ih je otprilike 47%. Ljudima je dosta političara i njihovih obećanja, smatra Sovdat. Ljudi teško žive, svaki dan na televiziji gledaju kako se političari svađaju među sobom i ja mislim da je to reakcija. Izbori se nastavljaju 2. prosinca. Soundset danas. Politika me uživa.
zadovoljni svojim gradonačelnicima, načelnicima i općinarima, već se pripremaju za lokalne izbore u svibnju. No oni koji se tada dočepaju vlasti, radit će po nešto drugačijim uvjetima. Ministar uprave Arsen Bauk predstavio je u Saboru zastupnicima i udrugama najvažnije izmjene zakona o lokalnoj samoupravi. Najvažnija točka je uvođenje istovremenih izbora za gradonačelnika i gradsko vijeće u slučaju nedonošenja proračuna. Držim da je nedonošenje proračuna bitan politički razlog za izbore. To je do sad bilo definirano tako da na izbore ide samo vijeće, čime su na neki način vijeća dovedena u jednu situaciju da mogu biti ucijenjena, imali su relativno mali utjecaj na donošenje proračuna. Jedan od boljih primjera zato je Zagreb, gdje skupština redovito odbija Bandićeve proračune. No niti Splićanima nije lako. Duje Prkut iz Gonga predlaže da se odluka o izborima proširi na druge situacije. Kroz obostrano raspuštanje izvršnog i predstavničkog tijela ne može se osigurati adekvatan nadzor. Sasvim iluzorno očekivati da će nakon što šestu godinu grad iznenadi prvi snijeg, predstavničko tijelo umjesto da kazni osobu koja je direktno odgovorna za to, očekati 5 mjeseci postupak donošenja proračuna i onda isprovocirati prijevremene izbore. Riječki pak gradonačelnik Vojko Obersnel zadovoljan je predloženim. Ne znam da li je ovo najbolje rješenje, pokazat će praksa, ali ovo sigurno jedno rješenje u kojem su i predstavničko tijelo i čelnik suočeni sa preispitivanjem svoje političke odgovornosti. U kojem, ako stvarno rade ili žele raditi u korist građana, moraju sjest i dogovoriti se što i kako učiniti sa proračunom kao vjerojatno krunskim aktom za realizaciju programa. O zakonu će se raspravljati u 2 čitanja, što znači da su promjene itekako moguće. Soundset Danas. Ja nemam volje dok to ne donje, jer znam da ovdje nikad neće biti bolje. Nastavlja se krah hrvatske brodogradnje. Uprava Lošinjske plovidbe pregovara s bankama o preživljavanju. Kompanija čini sve da pod prijetnjom banaka koje traže plaćanje kredita izbjegne stečaj i likvidaciju. Šalju brodove u rezalište i otpuštaju radnike, slijedi razdoblje brutalnog restrukturiranja. Slijedom duboke krize na pomorskom tržištu su se dogodili ovi događaji koji jesu. Dakle, mi smo sada u prilici da ne možemo plaćati obveze prema bankama. Banke imaju svoje pravo da potražuju svoja potraživanja. Kako su one postale nervozne, onda smo dužni se sa njima dogovarati što učinimo. To sada idu brodovi u prodaju i slijedom toga prestaje određeni broj radnih mjesta. Rekao je direktor Lošinjske plovidbe Zlatko Moković, te najavio otpuštanje 170 zaposlenika koji se u ovakvoj poplavi nezaposlenosti samo mogu nadati otpremninama. Mi se borimo sada da ostane 10 ljudi na kopnu i 50 ljudi sa rezervom na brodu sa jednim brodom koji bi bio ostao u floti. Borimo se da ostane u ovoj krizi barem jedna jezgra koja će onda u nekako dobra vremena možda i ekspandirati u nešto bolje nego što imamo sada. S prijavljenim 6-mjesečnim gubitkom od 52 milijuna kuna, ali i pod utjecajem daljnjeg urušavanja svjetskog tržišta brodarstva, jasno je i da Lošinjska plovidba tone prema dnu hrvatske brodarske svakodnevice. Soundset Danas. Sidjan ću viši od Himalaja, ima se para i materijala. Vlada će najavljenim izmjenama poreza na imovinu samo još više produbiti makroekonomsku krizu, upozorio je HDZ. Potpredsjednik stranke Dražen Bošnjaković ističe kako nije trenutak za ovakve poteze. Mi jesmo zemlja, dakle, koja po vlasništvu nekretnina, gledajući po stanovniku, smo u vrhu Europe. Ali ljudi nemaju prihode doslovce za održavanje tih objekata. I sada tim ljudima uvesti porez na tako nešto, to je u ovom trenutku po nama potpuno besmisleno. A čelnik HDZ-a Pešćenica, Žitnjak, Mario Župan, podsjeća na SDP-ove najave plana 21 o porezu samo na ekstra imovinu. Međutim, riječ o porezu na nekretnine, a ne o porezu na imovinu. Kako nam ministar financija i predsjednik vlade prezentira, vlada namjerava oporezovati nekretnine koje su građani godinama stjecali i cijeli život uplaćivali, dok silna imovina, gotovina imućnih, depoziti, obaveznice, umjetnine, zlato i srebro, automobili i jahte ostaju netaknuti te se za te dragocjenosti ne predlaže oporezivanje. Očito je jedino rješenje vlade za izlazak iz krize opterećenje građana novim porezima, poručuju HDZ-ovci. Sposobnost, jer jednostavno nemaju načina, nemaju investicija, pa ne znaju kako puniti državnu blagajnu. Soundset Danas. Tavern City. I wish I
Grad Rijeka i Primorsko-goranska županija predstavili su katalog investicija. Potencijalnim ulagačima nude projekte vrijedne čak 10 milijardi eura. Potencijalne ulagače traže zona na Preluku, bivša riječka tvornica Torpedo, zračna luka Grobnik, ali i dom na Platku te žičara Radoševo. No riječka oporba smatra da se radi tek o katalogu lijepih želja. Danko Švorinić iz Liste za Rijeku kaže. Pa ne mogu se oteti dojmu da se radi o manje više prožvakanim projektima koji se ovako periodično ponavljaju sada prigodno uoči lokalnih izbora. U principu se radi o jednoj listi želja za koje ne možemo očekivati da će biti skoro realizirane. Prvenstveno iz razloga što se ne stvaraju preduvjeti za investicije. Dakle, i na razini države i na razini grada situacija ista kako je bila prije. Mi smo vrlo skupi što se tiče poreznog sustava za investiranje izvana. Nikola Ivaniš iz PGS-a smatra da je katalog investicija čak pomalo bezobrazan. Govorit sada o sportskoj areni, 25-metarskom bazenu, 10 teniskih igrališta i okazali su na otvorenom u vrijeme kada je u gradu otvorena bitka za spas 3. maja, u gradu u kome se zatvara Lošinska plovidba, u gradu u kome je sve što je moglo propasti propalo, zaista je pomalo čak i bezobrazna. Riječki laboristi pak ukazuju na nedostatak investicija u gospodarskom sektoru. Predsjednik Riječkog ogranka Vedran Savljak. Ono što moram primijetiti kod ovog programa je sljedeće, da se ne spominju investicije u realni gospodarski sektor koji stvara nove vrijednosti i u ostalom puni gradsku blagajnu, već su to ulaganja redom u uslužne i popratne djelatnosti. Nadalje postavlja se pitanje da li je izlazak s ovim projektima u predizbornom razdoblju još jedan politički spin zapravo za skupljanje jeftinih glasova birača. Soundset Danas. I na kraju jedna kao veselija vijest. Od ponoći cijene goriva bit će niže, za litru Eurosupera 95 izdvojit ćete 10 kuna i 18 lipa, a za 98 10 kuna i 52 lipe. Eurodizel će biti 9 kuna i 83 lipe. Cijene padaju od 18 do 33 lipe, ovisno o gorivu koje točite u svoje limene ljubimce. Soundset Danas. Soundset Danas realizirao je Teo Tvrdejić. Vodila Dubravka Bratulić, novinari Željka Šaponja, Ana Marija Hrvojić, Marko Štefelić, Marija Čolak, Nina Krapić i Nina Goleš. Urednik Bruno Perić. VD direktora programskih sadržaja Matija Trupinović. Snimku emisije poslušajte na podcastu našeg weba www.soundset.hr. Soundset Danas. Vrijeme. I dok će u Dalmaciji sutra biti uglavnom sunčano, u unutrašnjosti i na sjevernom Jadranu očekuje se oblačno vrijeme s povremenom kišom. U drugom dijelu dana oborine će prestati, a sjeverni Jadran očekuje razvedravanje. Temperatura će se ujutro u unutrašnjosti kretati između 8 i 14, a na Jadranu između 12 i 17. Najviša dnevna od 16 do 21 stupnja. Soundset Danas. Prometni info. Prometni info donosi vam HP Express. Za najbržu dostavu nazovi 0800 202 202. HP Express. S voljom i na vrijeme. Na dionici autoceste A1 između čvorova Šestanovec i Zagvozd promet teče otežano na 421. kilometru u smjeru Zagreba zbog prometne nesreće. Kolnici su mokri ili vlažni te skliski u većem dijelu zemlje. Magla mjestimice dodatno smanjuje vidljivost u Gorskom Kotaru, posebice na dionici autoceste A6 Rijeka Zagreb između čvorova Oštrovica i Bosiljevo 2. Slušali ste Soundset Danas. Soundset Danas.